Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri. 8. Vrbik 24 Zagreb. Natrag u emisiji Županijskih 60, treću godinu za redom. Kao što ste imali priliku i vidjeti, krenuli smo sa našim arhivskim snimkama diplomatske berbe u Jastrebarskom. Stoga, kao što je prilika, pozvao sam gospodina Novosela. Dobro večer vam želim. Evo, imali smo prilike vidjeti kadrove naše snimke sa vaše prošlogodišnje diplomatske berbe. Vi ste danas imali diplomatsku berbu koju su posjetili svi mediji, svi novinari. Bili ste centar događanja. Hvala vam na pozivu u emisiju, pozdrav vama i naravno svim gledateljima. I sigurno da je diplomatska berba jedna kruna i mogu reći čast i gradu da eto predsjednik Republike Josipović je domaćin akreditiranim veleposlanicima u Republici Hrvatskoj, upravo na obroncima Pleševice u našem kraju, i to je na neki način i dokaz kvalitete i vina i svega onog što naši vrijedni vinari rade. Koja je ovo godina za redom da ste se dosjetili toga? Pa to je već treća godina za redom i zbog toga smo neobično ponosni, jer eto, to je na neki način službeni početak berbe grožđa u Republici Hrvatskoj. Svake godine, znači, tamo dođu diplomati, kao i danas što je bilo. Kakva je situacija? Vi svake godine idete kod drugog u berbu? Kako je to raspoređeno? Naravno, Jastrebarsko je, nema samo jednog vinara, naša vinska cesta i vinska ponuda i općenito vinarska priča je široka. I eto, svake godine jedan od vinara ima tu čast da upravo na njegovom gospodarstvu, u njegovim vinogradima, bude upriličena ta službena berba grožđa. Evo, imamo isto iz kadrove iz naših arhiva kako se to događa, kako se pjeva, pije, bere grožđe. Koliko je to diplomatima zanimljiva priča? Pa zapravo sama činjenica da je već treću godinu za redom toliko velik broj akreditiranih veleposlanika u Hrvatskoj posjećuje Jastrebarsko govori u prilog tome da su vjerojatno oduševljeni onim što vide, jer to nije samo prezentacija vina i grožđa, to je prezentacija naše kulture, kulturne baštine, svega onog što Jastrebarsko ima iz svoje povijesti, jer i ta naša društva i kulturno-umjetnička društva i ti obrti koje na neki način i pokušavamo sačuvati, da očuvaju tu tradiciju i tu baštinu, ima za pokazati, i svake godine je to nešto novo. I zato vjerujem da ne samo ovogodišnji diplomatska berba da je bila tako dobra, nego vjerujem da će svaka sljedeća biti još bolje. Poslije berbe kreće nešto što ste, ajmo reći, već brand postali. To su Jaskanske vinske svečanosti. Koja je to godina za redom? Pa što je najbolje, vode se na neki način različite razmišljanja o tome koja je to godina za redom. U svakom slučaju to je više od 20 godina tradicije. U onom periodu ratnih godina je bilo nešto prekida, no svakako to je više od 20 desetljeća tradicije Jaskanskih vinskih svečanosti. I također je to manifestacija, prije svega to je najznačajnija gospodarsko-turistička manifestacija grada Jastrebarskog, a ona je već i, mogu reći, izišla izvan okvira granica našeg grada. To je već jedna od značajnijih, ako ne i najznačajnija županijska manifestacija, a naši posjetitelji su i ljudi izvan i Hrvatske. Kako kreće, kad je raspored događanja? Znači, vinske svečanosti kreću službenim otvorenjem u četvrtak 6. rujna. Moram reći da mi je izrazito zadovoljstvo što je ove godine visoko pokroviteljstvo nad
manifestacijom Jaskanske vinske svečanosti prihvatila Vlada Republike Hrvatske, pa će to premijer Zoran Milanović u četvrtak u 19 sati na Jaskanskom sajmištu otvoriti Jaskanske vinske svečanosti. I to traje, znači četvrtak, petak, subotu i nedjelju. I nedjelju, 4 dana. 4 dana. To je 4 dana življenja vina, ljubavi, sreće i svega onog što Jaska nudi. I do sada, evo, mislim da ta manifestacija iz godine u godinu sve više raste u onom pozitivnom smislu. Reakcije su sve bolje i mogu reći da imam osjećaj da nekako sve manje moramo tih nekih marketinških trikova upotrijebiti da bi privukli posjetitelje, jer eto, postajemo brend. I zapravo ta navika dolaska u Jastrebarsku u rujnu mjesecu je već postignuta. Kako je sa vinarima? Kako se dogovori za izložbe vina? Nadam se da svi žele barem 2 metra stola da imaju svog. Da. Jaska ima puno vinara koji se mogu predstaviti. Naravno, kapaciteti šatora su ograničeni. Ove godine imamo 16 vinara pod šatorom. I na neki način mogu reći da džentlmenski oni između sebe izdogovaraju taj način prostora, znači ko će zauzeti koju poziciju, jer zaista to je jedna široka lepeza i vina i vinara koji tamo se žele i mogu predstaviti. Zanimljivo je da se cijena tog, ajmo reći, stola njihovog kvadrata nije podizala već niz godina, ako se ne varam. Da pače, čak smo na neki način i smanjili, jer smo išli na malo smanjenje šatora koji je bio u godinama prije predimenzioniran i zapravo nije postizao neke efekte ni veće posjećenosti niti većih prihoda tim vinarima. Tako da im je sada nastup na vinskim svečanostima daleko povoljniji nego prije, a i same vinske svečanosti, znači, nemaju karakter manifestacije koja je postavljena na nekim ekonomskim temeljima da mora zaraditi. Znači, to je na neki način ulog grada u promociju onog što grad nudi, pa je stoga i posjetiteljima ona vrlo prihvatljiva, jer je i cijena ulaznice vrlo popularna, 10 kuna. 10 kuna? Da. To nije uopće puno. Da. Sad kad se sjetim da je primjerice gradonačelnik Bandić protjerao Rujan Fest, i onda su se svi pitali zbog čega, zašto, i onda je čovjek objasnio 70 kuna ulaznica, što je ipak malo previše. Pa da, ne bih govorio o drugim manifestacijama. Mi se trudimo zaista to učiniti dostupno svakom našem građaninu, ali i svim namirnicima koji dođu u Jastrebarsko. Naravno, takva jedna manifestacija košta podosta, no grad nađe način da to zatvori. Postoje i oni koji i financijski pomažu vinske svečanosti. To su i naši sponzori, kojih je iz godine u godinu sve manje, no ima onih koji su trajni i koji zaista pomažu. Tu moram naglasiti i Zagrebačku županiju i Ministarstvo poljoprivrede i Jamnicu kao daleko najjače sponzore svih ovih godina, koji eto opstaju unatoč teškim vremenima. Da se vratimo natrag tom događanju. Svako večer će biti jela, pića i glazbe. Tako je, s time da mi nemamo samo, znači, niti običaj niti namjeru raditi nekakav koncertni tip tih događanja. To su prije svega dani kada želimo predstaviti našu kulturnu baštinu, tako da svaki od dana ima i tu svoju kulturno-umjetničku ponudu raspoređenu kroz te dane, ili imamo zaista puno društava. Ove godine, moram reći, imamo i grad partner, grad Senj, koji će isto tako svoje predstavnike u tom kulturno-umjetničkom smislu predstaviti našoj publici. U onim večernjim satima kao predgrupe su uvijek domaći tamburaši, jaskanski. Hvala Bogu, grad smo koji se može pohvaliti da imamo 10 tamburaških sastava aktivnih, što je, mogu reći, vjerojatno rijetkost obzirom na veličinu i broj stanovnika. A u onom večernjem zabavnom dijelu također smo se ove godine naslonili na tamburicu, pa će nastupati gazde Slavonske Lole, a u nedjelju će biti gost večeri Dražen Zečić. Biće veselo, sve osim. Biće sigurno. Da ne odemo daleko od vaših vinara, kraj, Jaskanski kraj je poznat po vinarima, ali sve to krenulo zahvaljujući, ajmo reći, suradnju vaših prethodnika, pa i vas. Turistička zajednica se potrudila, sad imamo od autoceste pa nadalje, svugdje je označeno vinska cesta, vinar ovaj, vinar onaj. Koliko je uloženo truda i novaca da bi se došlo na taj rating, da se prepoznaje Jaska kao vinarski kraj? Prije svega, bez obzira na to što ste dobro primijetili, hvala vam na tome što primjećujete da tih pomaka ima, ali i te ploče turističke i signalizacija bile bi put u prazno da nema onog krajnjeg, a to je upravo ta ponuda koju Jaska i Pleševica i Vinska cesta nudi.
Naravno, ono što je obveza grada i turističke zajednice, to je ono što ovih godina smo intenzivno radili, to je upravo naglasak na tom označavanju, jer turistička signalizacija je danas ne samo trend, nego to je na neki način i potreba, a i standard da bismo nekakvog putnika, namjernika naveli na našu vinsku cestu. Vi danas ne trebate posebnu navigaciju da biste došli do nekog od vinara, jer zaista kvaliteta vođenja po toj vinskoj cesti je više nego dobra. Pratite samo signalizaciju vinske ceste i onda svakog pojedinog vinara i ta signalizacija dovešće vas upravo u njegovo dvorište. Među inim, ne možemo ne zaboraviti, vi imate recimo jednog poput gospodina Koraka koji je europski nagrađivan i svjetski nagrađivani viner, što dokazuje kvalitete vina vaše kraje. Osobito sam ponosan na obitelj Korak. Ima tu još i drugih obitelji i zapravo ne bih želio ući u njihovo nabrajanje, jer možda bismo uvijek nepravedno nekoga ispustili, ali svakako ima dvije, tri obitelji. Tu je sigurno obiteljsko gospodarstvo Korak, obitelj Tomac, kao možda neki predvodnici perjanica, ajmo reći, tog jaskanske vinske priče. Ali ono što me još više raduje je što svake godine i gotovo svakoga dana ova druga obiteljska gospodarstva stasaju i u kvaliteti i u ponudi. Tako da ima desetak destinacija kojih se ne bi posramile ni puno jače vinske regije Europe. Ne možemo ne reći, evo ja sam rođen u Bosni, odrastao u Slavoniji, preselio se u Zagreb, tako me život vodio, da cijena vina Pleševičkih znatno odskakuje od vina recimo Đakova, Đakovačkog vinogorja, Iločkih vina. Da li to vrijedi te novce? Pa prije svega, zaista ne bih želio umanjivati nijednu regiju. Svaka regija ima nekih svojih posebnosti, kvaliteta i neku svoju priču. No ono što bih rekao da razlikuje Pleševicu od Slavonije su možda na neki način i povijesne okolnosti koje su dovele do toga da su gospodarstva imanja znatno manjih površina i gdje se vinogradi obrađuju bitno drugačijim uvjetima. Slavonija je više ravničarski kraj, tamo su vinogradi u hektarima se mjere ta gospodarstva. Kod nas je situacija nešto drugačija. Znači, konfiguracija terena i sama površina koju vinari obrađuju je daleko manja od onih kakav je slučaj o vinima o kojima govorite. Što ne dovodim u korelaciju tu upitnost kvalitete jedne ili druge. Na kraju krajeva, vino je proizvod koji u konačnici, bez obzira na nekakve nagrade ili priznanja, se krajnjem korisniku ili sviđa ili ne sviđa, znači na nekakvoj razini osobnosti. Ali naši vinari imaju tu, mogu bi reći, i sreću da potiču iz kraja u kojem je možda malo i teže uzgojiti tu lozu. A i onda vjerojatno i ta cijena i to što vino nudi, na kraju krajeva, dok imate po toj cijeni tržište kojem ga prodajete, znači da ga tržište prepoznaje. Jastrebarsko kao turistička destinacija, evo već kad smo u tom dijelu da ga do kraja odradimo, koliko Jastrebarsko može ponuditi, znači osim vinara, turizma, turistima recimo koji dođu u Zagreb pa odu posjetiti Jastrebarsko, ili Zagrepčanima koji žele otići malo na vikend? Razvoj turizma po meni je možda jedan proces. Znači, tu nemate neku formulu koju sad kažete, evo to je to i sad smo mi neka top destinacija. Ono što je primjetno u Jastrebarskom, to je da ta ponuda raste. Sve više je nekih novih sadržaja. Znači, i vinska cesta i ta obiteljska gospodarstva su samo jedan kotačić u tom cijelom mehanizmu koji treba biti nešto interesantno da ljudi dođu. Ne dolaze svi zbog vina. Motocross, nešto. Imamo, znači, to sam upravo htio reći, od športskih događanja, od konjičkih klubova, od paraglidinga, od brdskog biciklizma. Znači, neki dođu po totalno drugim temama u Jastrebarsko, a vinska cesta je možda ono samo jedan od onih odmornih točaka na kojima, eto, upotpune one neki doživljaj koji su imali. Naš kraj je i planinarski kraj, znači, to je sastavni dio Samoborskog planinarskog puta, naš Japetić, Pleševica i Svata Gorja su od uvijek bila i planinarska izletišta. Možda su u nekim godinama, evo prije 10-20 godina, bila malo i zapostavljena, možda i zaboravljena, ali taj trend se vraća upravo zbog toga što, eto, ta širina te ponude svakog dana sve više raste, pa svako nađe ponešto za sebe. Ja se nadam da će se postati jednog dana i top destinacija, kad se ne zna. Naravno, tome i težim. Grad kao grad. Koliko se ovih dana radilo
nagradu, da se on uljepša, da se on približi i diplomatima koji su danas bili i pripremi za vinske svečanosti. Da li je to samo od 9. do 9. mjeseca ili to traje godinama? Pa upravo sam htio odgovoriti na to pitanje, da zapravo onog dana kad diplomati odu iz Jastrebarskog počinje uređenje grada za ponovo sljedeću diplomatsku bergu, naravno slikovito rečeno, jer ne uređujemo grad prema pojedinim prilikama, nego nam je stalo da naš grad zaista bude prvo, prije svega za naše sugrađane ugodan i lijep za život. Pa eto, ulažemo dosta u tu urbanu infrastrukturu, u uređenje prostora koji su možda i predugi dio godina bili zapušteni, zapostavljeni. Jedan od projekata na koje sam posebno ponosan ja i moji suradnici i moji prethodnici i svi koji danas u gradu radimo je činjenica da smo uredili, odnosno još nismo do kraja završili posao uređenja perivoja, ali jedan veliki, veliki dio tog prostora je uređen, a ne radi se o malom prostoru, to je površina od 10 hektara, u samom centru grada koji je biser našeg grada, koji je previše godina bio, nažalost, zapušten, ali eto ovih dana možemo... Evo, reći... Imamo i na slikama, ovo je stara žitnica koja je nekad izgledala. Tako je, da. To ovo su, kako je proces obnove išao, znači uređenje krovišta, pa... Pa je, eto, to je proces koji traje godinu. Danas, evo vidite, to je biser u centru grada. To je sad reprezentativni objekat grada. Je, i to je, to je prvi projekt koji je grad financirao i još uvijek, znači, financira iz predpristupnog fonda. Ovo je od prošlog tjedna nacrt pokrenut, ako se ne varam, koliko su mi dali informaciju, nadvožnjak, da je početo raditi. Ovako, znači, krenuli smo prošli ponedjeljak, znači prije tjedan dana, krenuli smo u gradnju GG1 prometnice, takozvane zaobilaznice, to je zapravo druga glavna gradska prometnica, jedna moderna, široka prometnica koja će imati u konačnici i biciklističke staze, pješačke staze, rasvjetu, zeleni pojas i tako dalje, i koja otvara jedan potpuno novi prostor za širenje grada, ali i stvara jednu prometnu alternativu u ovoj sve više opterećenoj staroj Karlovačkoj, koja na neki način i guši Jastrebarsko, jer eto sav promet ide kroz grad. Kroz grad, kroz tu jednu prometnicu. Na ovaj način radimo i to rasterećenje, ali i širimo grad u smislu i novih gradilišta, novog urbanog širenja grada. A logični nastavak na gradnju te prometnice koja je upravo krenula jest izgradnja nadvožnjaka, odnosno denivelacija pružnog prelaza koji će državnu cestu D310 koja spaja, znači, autocestu Rijeka Zagreb sa Jastrebarskom premostiti, znači, preko pruge i ući na tu našu novu prometnicu, tako da ćemo sljedeće proljeće eto imati, nadam se, novi ulazak u grad, potpuno drugačiji od onog što je danas. Da ne stane se samo na tome, ja sam vidio prilikom prolaska da se grade i novi objekti uz tu staru cestu koja ide do pruge. O čemu se točno radi? Pa znači, naša gospodarska zona, unatoč ovom vremenu i recesije i dosta teškom vremenu u kojem je mali broj investitora koji žele i kreću neke investicije, Jastrebarsko je, evo moram reći, ipak lokacija u kojem je ta živost zone prisutna. Mi smo prošle godine imali najveću greenfield investiciju u Hrvatskoj. To je bila početak gradnje, znači, logističko-distributivnog centra u gospodarskoj zoni. Evo, u ovom trenutku završava se objekt podatkovnog centra, znači to je jedna potpuno nova, moderna priča s novim tehnologijama koja će, nadam se, u budućnosti u našu zonu privući neke srodne industrije ili sadržaje. Kad se gradila cesta, ja se sjećam, tad je vaš kolega prethodnik bio za tu poslovnu zonu. Bilo je moguće u novinama pročitati grade cestu za nigdje, optužbi raznih. Ta cesta se na kraju višestruko otplatila. Pa naravno, ali gledajte, to je ono što je zapravo sindrom Hrvatske. Po meni, ljudima je preko glave politike u onom negativnom smislu. Politika je naš posao. Iako politika, nažalost, ima jedan negativan predznak u glavama prosječnog čovjeka, što je i možda na neki način logično, obzirom na sve što se u ovih 20 godina naše države događalo, ali odgovorna politika, znači odgovorno upravljanje nekom sredinom, nekim gradom ili općinom, mora dati neki odgovor na ta pitanja.
Isto tako, tadašnja gradnja te ceste u polje, kako su nas oporba prozivala, rezultiralo je upravo tom najvećom investicijom. To više nije cesta koja ne vodi u polje, nego cesta koja vodi do objekata koji su danas perjanica te gospodarske zone. A to samo govori u prilog tome da znamo prepoznati stvarne investicije, znamo izaći u susret, jer naš posao je, mi ne možemo otvarati radna mjesta kao grad, ali možemo stvarati uvjete da tamo dolaze subjekti koji će da otvarati otvore radna mjesta. Da. To je naš posao i ja se nadam da ga radimo prilično dobro. Pa možete ovako nekakav podatak dati koliko ljudi je zaposleno od kako je krenuo centar? Da li imate nekom približno neki broj? Mislite na tu konkretnu investiciju? Da. Znači, ta investicija je tek završena, ta prva faza. Ona bi u toj prvoj fazi, znači tek sad su oni u procesu uvjetno rečeno zapošljavanja. Da. Oni bi trebali zaposliti oko 100 ljudi. Inače, ovog trena, evo, ne bih htio baratati nekim krivim brojkama, ali odgovorno tvrdim da smo u Zagrebačkoj županiji gospodarska zona sa najvećim brojem subjekata, ali i najvećim brojem radnih mjesta. Znači, uspoređujući se sa ostalim zonama u Zagrebačkoj županiji, daleko smo najveći u tom smislu. Prva faza imovine centra, to je bilo 65 miliona eura. 55 miliona eura. Druga, treća faza, koliko donose i da li će ići? Ta tvrtka je, evo, upravo sada u nekim završnim fazama nastavka tog projekta. Mi smo s njima, da tako kažem, dnevno u vezi i željno očekujemo njihovu najavu nastavka tog projekta. Ja vjerujem da će još ove godine, ne bih sad izlazio sa vrijednostima investicija, zaista ovog trena ne znam o kojim se brojkama radi. U svakom slučaju, te druge faze su daleko veće od ove prve. Prva, mislim da je negdje trećina ili četvrtina ukupnog onog što oni imaju tamo namjeru izgraditi. S obzirom, zašto vas pitam, s obzirom da od tih investicija vi dobijate komunalnu naknadu koja se vraća građanima kroz investicije u infrastrukture. Bilo je, pričalo se da, nažalost, u Svetoj Jani se nikad neće pokrenuti projekt mrtvačnice. Sad ste krenuli s tim. Kako je to počelo? Pa, evo, znam da je bilo priče po terenu, ma nema šanse da oni to okrenu, ma kakvi, nikad. To je jedna, usudio bih se reći, tužna priča Svete Jane, stara preko 20 godina. I ono što je apsurd u cijele priče, da zapravo nikad nije bilo sporno da li ljudi žele ili ne žele i gdje žele tu mrtvačnicu. Znači, de facto 96-7% stanovništva tih sela je, što je potvrđeno na referendumu još 93. i 94. godine, koje je tadašnja mjesna zajednica provela, željelo tu mrtvačnicu i upravo na toj lokaciji. Nažalost, nisu ljudi krivi. Krive su politike. Znači, kriva su sve one administracije koje su upravljale gradom u svih tih 20 godina, koje tu želju tih ljudi jednostavno nisu pretočili u realizaciju. Znači, meni osobno je svejedno gdje će biti mrtvačnica u Svetoj Jani, ali tim ljudima nije. Naš posao je bio poslušati njihov glas, mi smo to učinili. To je bio, mogu reći, krvav posao. 3 godine smo radili na dokumentaciji, obzirom da se radi o zaštićenom području, o trgu, o nizu dokumentacije koje je trebalo ishoditi da bismo imali sve one podloge za ishođenje valjanih dozvola za građenje. Eto, prije mjesec i pol dana krenuli smo sa gradnjom. Ona ide u onom tempu u kojem smo i planirali, čak i nešto brže, i vjerujem da ćemo, ne vjerujem, nego siguran sam da ćemo u planiranom roku taj objekt završiti. Da jednom završimo tu priču, to nije nešto na čemu niti ja, niti bilo tko iz moje uvjetno rečeno garniture koja ovim trenom upravlja gradom, ne želimo to koristiti kao nekakvu političku priču, jer naprosto tu više nema politike. To je nužnost. Sad će reći da ste to radili pred izbora da bi dobili glasove? Pa ja bih bio puno sretniji da smo je napravili u prvoj godini mandata, ali naprosto zbog, eto, svih niza silnih dokumentacija koje je trebalo odraditi, svih ispitivanja koja smo morali iz studija odraditi da bi se ta lokacija, eto, i potvrdila kao lokacija za građenje, taj proces je trajao. Ljudima smo obećali da ćemo to učiniti, ljudi su nam zbog toga i dali podršku i mi ćemo to napraviti. A ja bih bio sretni da je već završeno, no eto, takav je slijed bio događaja. Međutim, Svetojanci mogu biti mirni, mrtvačnica se gradi i bit će gotova kako je planirano. U najavi vrtić koji bi trebao isto krenuti sad u gradnju i škole. Krenimo redom. Tako je. Smještaj djece u dječjem vrtiću u Radostu Jastrebarskom. Hvala Bogu, grad smo koji ima puno djece, pa eto, ovih zadnjih 2 godine postoji određena kvota neupisane djece u dječji vrtić.
Privatnih inicijativa, privatnih vrtića nema. Znači, grad se morao na neki način odgovorno prema tom problemu ponijeti i donijeli smo odluku o gradnji vrtića u naselju Desinec. To je inače naselje koje obuhvaća zapravo dva, odnosno tri naselja, Gornji, Donji Desinec i Prhoč. I to je područje sa najviše stanovnika naselja, znači osim samog naselja Jastrebarsko, i sa najvećim prirastom djece. Tamo postoji područno odjeljenje osnovne škole Ljubo Babić, koje u istom objektu funkcionira sa područnim odjeljenjem dječjeg vrtića Radost. Njihovi uvjeti su zaista loši, jer je to stara zgrada, više od 100 godina stara, koja vapi za obnovom, a i broj djece vrtičke i školske naprosto ne pruža standard ni jednima ni drugima dovoljno dobar. Procijenili smo da će onda lokacija gradnje vrtića biti u Desincu i mislim da je to ispravna odluka. I na taj način ćemo rasteretiti kapacitet škole, a pružiti ne samo toj djeci koja tamo idu u vrtić, nego i onom broju djece koji je otprilike ove godine ostao neupisan da se upiše u vrtičke kapacitete. I evo, to je objekt koji bi, za koji da bi se s tim se zatvorila priča neupisane djece? Vjerujem, za jedno razdoblje sigurno da. I ono što mogu reći da evo tijekom 9. mjeseca očekujem raspisivanje natječaja za građenje. To je projekt za koji smo rekli i komuniciramo sa građanima. Znači, on neće biti gotov do kraja godine jer je to dosta veliki zahvat. To je objekt od 1000 kvadrata i on će znači, krenuti ove jeseni, a biti gotov vjerojatno iduće proljeće. A ono što realno smatramo je da bi s početkom sljedeće školske, odnosno pedagoške godine, moglo biti stavljeno u funkciju. Znači, 9. mjesec sljedeće godine startanje. Škola. Znam da vam treba škola. Škola je... A to isto nije pod vašom ingerencijom, mislim, to spada pod županiju. Tako je. Iako, bez obzira što nije pod našom ingerencijom, mi ne možemo na takvim pitanjima zatvarati oči i nismo to ni učinili, nego da pače krenuli smo proaktivno. Jastrebarsko je trenutno najveća škola u Zagrebačkoj županiji i na pragu smo uvođenja bili treće smjene svake godine, pa eto, igrom slučaja i sposobnosti ravnateljice i cijelog sustava i uz pomoć grada to se uvijek pokušava izbjeći, no međutim ta škola je i prema zakonskim propisima predimenzionirana sa prevelikim brojem đaka. Naprosto Jaski treba još jedna škola. Mi smo zato prije 2 godine krenuli u priču škole, riješili smo urbanističke planove, riješili smo idejno rješenje škole za koje smo dobili potvrdu ministarstva da je ono u skladu sa standardima koji propisuju gradnju škola i sklopili smo ugovor za izradu idejnog projekta i ishođenje lokacijske dozvole i mogu reći da ćemo negdje sredinom 9. mjeseca predati zahtjev za lokacijsku dozvolu, jer će tada ta dokumentacija biti gotova i siguran sam da ćemo imati lokacijsku dozvolu još ove jeseni. Kao što ste rekli, školstvo nije u ingerenciji grada, tada ćemo i županiju, ali i ministarstvo sjesti za stol da zapravo taj projekt u suradnji s njima... Vi financirate cijeli projekt da bi onda tek dobili odobrenje za njega. A gledajte, kaže stara poslovica, ako si sam pomogneš, ni Bog ti neće pomoći. Pa eto, i mi smo krenuli proaktivno u to i mislim da je to zapravo bio i dobar i ispravan put, jer je to zalog tome da se s tim projektom, eto, ni u županiji, a i ni u državi niko neće moći ono kalkulirati, već sigurni smo da ćemo biti na visokoj ljestvici prioriteta za gradnju škole. I znači, svim ovim slijedom kojim idemo, objektivno, gradnja te škole bi mogla početi već još i ove godine. Ako bude sluha, naravno. Da, ako se. A mi ćemo se boriti da to bude. Predizborna godina, svašta je moguće. Pa, mislim da tu ne treba, iako ni to ne treba uzeti u obzir, ali mislim da takvi projekti nisu samo izborni projekti, to su projekti koji se rade jednom za sljedećih 50 godina i naprosto moraju biti prioriteti. Dobro, ali kad smo već spomenuli županiju, koliko je županija do sad? Imali ste, sjećam se, dvoranu, ste nešto radili, pa je tu bilo, hoće dati novca, neće dati, pa je na kraju se dalo novaca? Pa, moram reći da smo tada, znači, grad i županija su partnerski gradili taj objekt dvorane, iako je oko njega bilo nekih situacija s kojima se ja osobno i moji kolege nismo baš previše slagali oko načina na koji je ona građena. No, međutim, hvala Bogu, Jastrebarsko ima i dvoranu. Ali, eto, kažem, mislim da kod situacije osnovne škole ne smije biti bitno ko je čija stranka ili priča. To je naprosto škola koja treba našim đacima,
svim građanima i to bi trebalo biti iznad svih politika. Znam da ste vi savinski berbi, ja ću ipak malo vode popit. Kako se zove, da ne zaboravimo jedan vrijedan proces koji se dogodio kod vas, to je taj park Erdedi. Tu je uložen novac grada, ali ste i dobili novac od europskih fondova, ako se ne varam. I postavljeni su stupovi i dosta toga je učinjeno upravo zahvaljujući tim fondovima i pomoći drugih. Kako je to teklo? Pa, za svaku takvu priču treba dobra priprema, dobra vizija, znači sve ono što želimo učiniti. Činjenica je da smo bili svjesni da je taj biser grada bio previše godina zapušten. Krenuli smo u to isto onim redoslijedom kojim treba ići. Znači, angažirali struku, odradili podloge, izradili projektne dokumentacije s kojima smo i mogli ići, konkurirati i tražiti sredstva. Danas je to park kojeg se ne bi posramili puno veći i bogatiji gradovi. On danas ima rasvjetu, ima novo izgrađene i uređene šetnice, ima uređene objekte, radimo na dokumentaciji za obnovu dvorca koji je ono, mislim, jedan od najjačih spomenika kulture na području grada koji je praktički svih ovih desetljeća zadnjih bio zanemaren i zapravo lagano propadao. To želimo promijeniti i taj park želimo staviti u funkciju građana, znači on postaje sada mjesto okupljanja, šetnji, raznih manifestacija. Evo, jedna od novih manifestacija u zadnje 2-3 godine, to je Ljeto u Jaski, ona se odvija u parku i zapravo građani sada u tom prostoru žive i to nam je namjera da taj prostor bude u funkciji građana i da bude uređen, da bude lijep i u tome zaista ulažemo puno toga. Zanimljivo je recimo i stupovi koji su postavljeni, nisu mogli biti bilo koji, nego su baš morali izgledati u tom baroknom stilu, kako to već išlo? A oni nisu u baroknom stilu, oni su prilično moderni, da. Ali bili su uvjetovani od, znači, konzervatora koji prate, obzirom da se radi o području koje je pod zaštitom i ima karakteristike kulturne baštine, znači tamo ne možemo baš raditi ono što želimo. Naravno, struka i konzervatori daju neke okvire, eto, mi smo u tim okvirima se našli i radimo investicije koje su, ja se nadam, ne samo i lijepe, nego i svrsishodne. Evo, predlažem da odmorimo uz blok reklamu, malo se još popijemo vode, pa se vratimo natrag u studiju. Hvala. Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri. Osmi Vrbik 24 Zagreb. Za 100% sigurnost vašeg doma, Les Produkt. Protuprovalna vrata njemačke kvalitete, talijanskog dizajna uz trenutačnu akcijsku cijenu dostupna su svima. U ponudi Les Produkta visokokvalitetni proizvodi od drveta, sobna vrata i prozori. Za vašu sigurnost, Les Produkt. Gledajte Fight Channel na sljedećim platformama. Hotel Vila Aurora zove vas na odmor duše i tijela. Smješten je neposredno iznad samog središta grada i samo je 5 minuta hoda udaljen od glavne plaže Crni Mol. Interijer hotela moderno je opremljen i prilagođen kako gostima koji dolaze na odmor, tako i poslovnim ljudima koji u mediteranskom ozračju žele održati mini kongrese i poslovne sastanke. Hotel Vila Aurora nudi vam 3 jednokrevetne sobe, 11 dvokrevetnih soba, 6 trokrevetnih soba, 1 predsjednički apartman, aperitiv bar, restoran, vrtnu terasu. A posebno izdvajamo vrhunsku izvornu gastronomiju Hrvatskog mora i kopna. Sve informacije možete saznati na broj telefona 051 784 610 ili putem web stranice www.vila-aurora.com.
sa stare djevojke. Ali sin, ako mi nju, tebe, sedro, ona će ostaviti nešto i meni tebe. A ti ne veruješ u šolju? Ne vjerujem! Evo nas natrag u studiju. S nama je gospodin Zvonimir Novosel, obnašatelj dužnosti gradonačelnika grada Jastrebarskog. Kod njega je bio danas Tulum, bili su diplomati, pilo se, jelo se, ali mi nastavljamo dalje pričati o gradu, o njegovim potrebama, o ljudima koji žive u njemu. Stali smo na rasvjeti. Govorili ste o rasvjeti u parku. Vi ste bili kandidirali se i za projekt IPA, ako se ne varam, za rasvjetu. Kako je s tim prošlo? Gdje se stalo? Znači, jedan od dva projekta koje financiramo iz predpristupnih fondova je projekt naziva Varčuj štedi, koji se tiče upravo uvođenja ekološke javne rasvjete, prije svega LED tehnologije u rasvjetu javnih prostora. I na neki način smo, upravo zbog činjenice da imamo velik broj tih kulturnih znamenitih građevina na području našeg grada, odabrali smo dvije crkve. To je crkva Svetog Nikole u Jastrebarskom i crkva na Plešivici, koje će biti osvjetljene u toj novoj LED tehnologiji, koja bi trebala onda dati, i one su kao pokazni put, tako se službeno i zovu unutar tog projekta, gdje bismo onda izmjerili iskustva, znači uštede korištenja takve javne rasvjete na rasvjeti objekata, a moram reći da to u našem slučaju bi mogla biti velika ušteda ako se ona sutra implementira na sve crkve i na sve takve objekte, jer imamo na sreću velik broj takovih objekata na našem području, a zapravo osvjetljavanje jedne crkve, slikovito mogu reći, troši rasvjete koliko cijelo to jedno selo za komparaciju. Pa onda, eto, uštede u tom smislu, naravno bilo bi loše i glupo ugasiti ta svjetla i da te crkve nestanu iz tih vizura, nego da pače uložiti napora da se pojeftini način njihovog osvjetljenja. Da, ali moramo spomenuti da je LED tehnologija još uvijek skupa tehnologija koja je na tržištu. Pa ona je sad u nekoj fazi razvoja, i to mogu reći ono rapidnog razvoja, i baš zbog toga što je ona skupa i nepristupačna možda još ovog trenutka, smo odlučili sredstva za to probati potražiti iz fondova predpristupnih i konkretno u programu IPA prekogranične suradnje Hrvatska-Slovenija, tako da kompletna investicija koja je za te dvije crkve, koja uključuju i neke dokumentacije, studije, analize i tako dalje, i samu investiciju, teška oko 60.000 eura. Grad će 85% tih sredstava dobiti iz tog fonda, a eto samo 15% ćemo uložiti vlastitih sredstava. Moramo spomenuti da je, vi ste bili voditelj, ajmo reći, projekta da se od fondova Europske unije dobije za obnove i dvorca, i još u Pisarovini je nešto povučeno, Klinča sela i nešto u Sloveniji, u susjednoj općini, ako se ne varam. Da, znači, kad smo pričali o Perivoju i uređenju Perivoja, tada smo, odnosno na samom početku emisije, spomenuli smo i zgradu Žitnice, koja je gospodarski objekt pripadajući našem dvorcu. Ona je obnovljena tim sredstvima. A točno je da je grad Jastrebarsko vodeći partner u toj prekograničnoj suradnji, i u taj projekt uključili smo općine Klinča sela, Pisarovina i Župa Pisarovinska Jamnica s naše hrvatske strane, a sa slovenske strane partneri su nam općine Metlika i Črnomelj. I zapravo ta činjenica da smo projekt koncipirali na imenima, odnosno na tradiciji obitelji Erdedi, iz razloga što upravo na svim tim područjima te Bele krajine, slovenskog dijela i ovih općina naših o kojima smo pričali, obitelj Erdedi je na svim tim područjima imala svoja imanja, i tu postoji jedna čvrsta poveznica, znači, koja ne poznaje te naše današnje fizičke granice država, već je eto njihov utjecaj bio podjednak na svim tim područjima. I to je bio nekakav temeljni nazivnik tog projekta, jer ćemo upravo kroz taj projekt, obnavljajući te objekte koji su bili vezani uz obitelji Erdedi, pokušati revitalizirati tu priču koja je nadgranična, znači
nema granica i pokušati u turističkom smislu i na neki način eksploatirati da bude neka poveznica koja će eto neke namirnike tim putem provesti od Slovenije kroz naše krajeve da vide i te objekte i te povijesne. Ali recimo sami nikad ne bi uspjeli niti Pisarova niti Klinča sami aplicirati, ovako skupno ste uspjeli. Pa da, eto, to je bila je naša namjera pozvati ih kao partnere u projektu. Svjesni smo da su to manje općine koje možda i kapacitetom nisu sposobne same prijaviti na takve fondove. Na kraju krajeva u tim projektima se upravo ocjenjuje i broj i kvaliteta tih partnera, tako da smo mi ponosni. Ne smatramo njih manje vrijednima, da pače, jer i objekti na njihovom području su pomogli da i mi dobijemo sredstva za naše, kao što je i slovenska strana isto tako trebala nas kao partnere. Ali mislim da je to jedan dobar put gdje zapravo ne govorimo o podjelama, o nekim granicama, nego o nekim zajedničkim ciljevima i tu smo pokazali da ne samo granice općina, nego i granice dviju država gube svoj smisao onog trena kad se nađemo na nekoj zajedničkoj priči da obnovimo. Što je sa dvorcima koji su, nažalost, 90-ih, kak je to bio običaj, privatizirani, koji su u privatnom vlasništvu, isto su obitelji jer dedi posjedovali njih. Ne znam točno na koji... Imamo gore u onih dvorci koji dvorac su... Dvorac Oršić. Oršić to nije bio nije. Dvorac obitelji jer dedi, on je od uvijek bio privatno vlasništvo i to je, on je trenutno na prodaju. To znamo jer smo i kao grad imali mogućnost pravo prvokupa, međutim, eto, cijena tog objekta, ali sve ono što bi za toga slijedilo, naprosto ova trenutna situacija ne dozvoljava gradu da uđe u tu investiciju. Međutim, vjerujem da su ti objekti, obzirom na svoj položaj i na svoj neku povijest i neki značaj, možda dobar mamac za neke i privatne investicije koje bi bile dobro došle, prvo da ih revitaliziraju, a drugo da ih stavaju u neku funkciju. Da, i stranci koji žele kupiti. Da. Pa možda i neki naši investitori se odluče na takav korak. Budemo vidjeli. O tom potom. Grad Jastrebarsko u svojim predizbornim obećanjima bilo je riječi da ćete potegnuti pitanje povratka vojarne. Sad evo, imate na vlasti svojeg ministra, vaš kolega, bivši gradonačelnik, i sad i ministar može nešto utjecati. Kako je postupak taj? Da li teče, da li ide, da li ide stoji? Teče. Ono što bih želio reći to što ste rekli, kolega, moj bivši prethodnik, znači gospodin Zmajlović, koji je bio gradonačelnik do eto trenutka... Da, ako ne htjede više biti ministar, on se opet vraća na gradonačelnika. Nažalost, to se ne može tako automatizmom dogoditi, jedino na nekim lokalnim izborima. Ali ja sam prvo, prije svega, ponosan na činjenicu da je Jaska dobila eto priliku ponovo imati ministra, jer imala je Jaska ministre, o tom potom koliko su oni za Jasku učinili tada kao ministri. Ja sam siguran i uvjeren da će ministar Zmajlović učiniti puno za Jastrebarsko. Već sad to i čini. No, želim reći da tu ne bismo smjeli govoriti to na način da je to nekako sad privatiziranje priče i da će sad on vući samo tu i tamo. On je ministar u Vladi Republike Hrvatske i trebao bi imati, imat će sigurno jedan pogled i širi pogled u interesu cijele države. Ali svakako siguran sam da nikad neće zaboraviti Jastrebarsko, a mi, naša odgovornost je da guramo projekte, da guramo inicijative, a sasvim sigurno da je on jedan od onih koji će nam na tom putu sigurno samo pomoći. Što se tiče vojarne, u procesu smo pregovora sa državom. Znači, država općenito mijenja metodu i način prepuštanja takvih prostora lokalnim samoupravama, jer je u nekim bivšim vremenima bilo i zlorabljenja toga, jer su se pisali neki bajni projekti i onda bi država prepustila, onda bi se to rasparceliralo, prodalo u gradilišta i priča je završila. Ali mi nismo ni krenuli tako u tu priču. Razvijamo jedan projekt razvoja grada. Znači, to je jedna cjelina koja prirodno pripada gradu, a neprirodno je bila nekoliko desetljeća kamen spoticanja, odnosno nemogućnost širenja grada u tom smjeru. Mi upravo to vidimo kao neki novi centar, kao neku novu lokaciju na kojoj će niknuti neki novi sadržaj. Mi smo te priče pritočili u nekako urbanističke prijedloge rješenja. Ovog trena smo u postupku pregovora i ja duboko vjerujem da bismo do kraja godine mogli s državom potpisati određeni dokument, da li je to sporazum ili neki drugi pravni oblik kojim ćemo dogovoriti, znači, način i tempo preuzimanja tih prostora.
Jer šta znači preuzeti livadu i preuzeti livadu? Znači poanta je da tamo nešto se desi. Mi za taj prostor imamo planova, znamo kako to napraviti. Za neke stvari još tražimo i investitore i vjerujem da ćemo to u jednom procesu. Naravno, to nije nešto što se dešava ili bi se trebalo desiti preko noći, ali u nekom normalnom tempu mislim da se kroz par godina tamo može zaista puno odraditi na dobrobit grada. Vi imate problem da se grad Jastrebarskog zbog pruge i ceste i ovamo u vojarne nije mogao širiti. Upravo sad se događa, znači, ta poslovna zona koja raste, koja buja i prostor vojarne bi vam idealan bio za nekakve, ajmo reći opet, nažalost, stambene prostore. Je, to ste upravo, znači, to sam i rekao, znači, vojarna je bila jedna tampon zona još u onoj bivšoj državi u kojem jednostavno pristupa nije smjelo biti nikakvog niti gradnje, niti razvoja, već je ona bila jedno izolirano područje od posebnog interesa za državu i tu se ništa nije smjelo dirati. Danas je to jedan... Imali ste još i poligon na početku. Tako je, da. Sada je to druga priča i mi vidimo tamo ne samo stambenu zonu, naravno ne vidimo tamo zonu neke industrije ili takvog tipa razvoja, međutim ima prostora i za, recimo, turističke kapacitete, za možda neke vidove i drugog turizma, tipa lječilišnog ili nekakvog drugog, širenje grada u smislu nekih javnih sadržaja, od doma umirovljenika, možda seljenja gradske uprave, kazališta novog i takvih sadržaja, ali i jednog dijela koji će se neminovno ticati naselja, jer imamo na tom području nekakvu viziju izgradnje niskoenergetskog naselja, jednog novog pristupa načinu življenja koji bi bio više u skladu s prirodom, oslonjen na nekakve obnovljive izvore energije, sustave grijanja i tako dalje. I to je projekt s kojim smo i krenuli prema državi i vrlo dobre su reakcije na njega i ako bude sve kako planiramo, onda će se u tom smjeru... Sjećam se izbora još onih davni, kad ste upozorili da vaši prethodnici pokušavaju svoje veze iskoristiti da bi u Jastrebarsko doveli u kamp, znači za egzil. Vi ste to upozoravali, nisu vam vjerovali, govorili ste da lažete. Čim ste došli na vlast, dogodilo se da je bio pokušaj da se azil smjesti u Jastrebarsko? To je bila jedna loša priča nažalost tog vremena. Međutim, ona je za uvijek prekrižena. To se Jastrebarskom neće desiti. Naravno, moramo biti svjesni da se to negdje u Hrvatskoj mora desiti. Jer na kraju krajeva to je uvjet Europske unije. Ali mi smo dovoljno dobro i argumentirano državi objasnili da tamo vidimo prostor širenja grada u jednom drugom smislu. Tako da je ta priča zauvijek završila, a eto, mi radimo na ovim projektima koji će sigurno doprinijeti tome da kvaliteta življenja u Jaski bude još veća. Jer, eto, to je taj povijesni prostor koji dugo godina nije bio moguće koristiti. Znači, postupak je u tijeku, kreće se ka tome? Tako, znači, na tom se radi. To nije, svjesni ste toga da to nije ono samo, eto, dobar dan, mi bi to preuzeli, pa to neko preda, postoji procedura koju zakon i propisuje, sve ono što mi moramo kao predradnje napraviti, mi to aktivno radimo, znači ne čeka se i kažem, do kraja godine očekujem da ćemo neki sporazum u tom vidu s državom potpisati. Spomenuli ste staračke domove. To je, ajmo reći, postala kod nas veći biznis u državi. Da li grad planira u dogledno vremenu pokrenuti neki projekt ozbiljni, osim priče da bude nešto ozbiljnije? Što se tiče smještaja tih osoba treće životne dobi, moram reći da na našem području ima dosta privatnih tih inicijativa koje su rezultirale, ajmo reći, ili gradnjom ili adaptacijom objekata i po selima i u gradu koje nude smještaj za te osobe. Ali prilično cijena veća od državnih? Pa je, iako moram reći da je kapaciteti su popunjeni, da se mjesta teško nađu. I imamo eto, jednu naviku i tradiciju obilaska tih objekata, naročito u povodu nekih prigoda, a to je recimo dan starijih i nemoćnih osoba ili neki slični državni ili svjetski praznici ili datumi koji obilježavaju brigu o tim ljudima. I zapravo sam, mogu reći, ugodno iznenađen kvalitetom i standardom, znači, tih objekata. To su zaista, nisu ono objekti koji nude tako, eto, polovično dobar smještaj. To su vrlo uređeni u skladu sa svim standardima od kvalitete ležajeva, onih medicinskih, do stručnog osoblja, higijene. Zaista, zaista na jednoj visokoj razini. S obzirom na nove proračune, ne znam kako je kod vas završio
rebalans ove godine? Pa moram priznati da smo proračun planirali, to se kaže prilično konzervativno, znači ne ono napuhano, nego realno u skladu sa vremenom u kojem živimo. I moram reći da za sada nemamo nekih problema što se tiče punjenja proračuna i vjerujem da će se taj trend održati jer skromnije smo planirali i na taj način se i troše proračunska sredstva, tako da nema dubioza u proračunu i mogu reći da sam zadovoljan. Hoće li biti nekih rezova tipa školstvo, poticaj za karte ili tako nešto? Ne, zato kažem, prilično smo objektivni bili u planiranju. Početkom godine smo, znači, sve one projekte u koje ulazimo sa osiguranim sredstvima i naprosto nema prostora i potrebe za nekim naknadnim rezovima. Cijene vrtića? Cijena vrtića se nije mijenjala već godinama. To je možda na neki način i teret, ali svjesni smo činjenice i odgovorni prema našim građanima da bez obzira što je zapravo ta tema bi sigurno trebala biti jedna od tema razmatranja da bi se na neki način i rasteretilo gradski proračun. Međutim, evo, još uvijek uspijemo održati taj tempo i ne prebaciti taj teret na naše sugrađane. Da li se išta mijenja na bolje ili na gore u proračunu? Pa, to biste trebali pitati možda prije svega naše sugrađane u smislu onog što proračun nudi našim građanima. Ja vjerujem, ne vjerujem, nego ono sve ono što smo u njega ugradili, sve ono što smo građanima i u ovoj ali prijašnjim godinama obećali odraditi, kažem, radimo. Sve ima neki svoj tijek, znači proračun se puni cijele godine, nemamo na početku godine sva sredstva pa da ih odmah možemo trošiti, ali onako kako smo planirali projekte i dinamički kroz godinu, oni se to realiziraju, idu u realizaciju i mislim da nitko ne može osjetiti da nešto nije u redu, zato je li sve u redu i proračun. Sad ću vas pitati nešto što je pisalo u medijima da nije u redu. A to je javni natječaj u vašem poduzeću koje je vlasništvo grada, gdje je bilo, ajmo reći, frizirani podaci za javni natječaj, baš striktno za vozilo koje zadovoljava taj tip? Pa, ja bih rekao da općenito, gledajte, ta tema je u Hrvatskoj puno puta eksploatirana, nabavka vozila, uvijek se tu nekakve pričice slažu i tako dalje. Ono što je činjenica, znači naše tvrtke Ceste i vode Jastrebarsko imaju vozni park koji je star oko 8 godina. Moram napomenuti, ne govorimo ovdje o limuzinama, o nekim vozilima kojima se voze dužnosnici. Znači, to su vozila kojima naši djelatnici svakodnevno obavljaju svoje zadaće od popravka kvarova, izlazaka na intervenciju, znači građevinskih i svih ostalih radova koje vrše na našem području. I to su vozila koja se u 8 godina prilično eksploatiraju, ulaze u jednu fazu već pojačanog održavanja i kvarova i servisa itd. Naprosto realno i normalno je da ih se zamijeni jer je i njihova godišnja kilometraža velika i znači sve ono što voze, to kažem, ne voze se unutra ljudi u odjelama s kravatama, nego djelatnici sa alatima, sa strojevima itd. To je sve okej, ali evo, recimo imamo situaciju, policija kupuje golfove, ja vozim Opel Astru koja je duplo jeftinija, iste kvalitete. Pa ja mogu reći ovako, grad Jastrebarsko ima službena vozila, imamo ih ovog trena 4. Uvijek smo se odlučivali na jeftinija vozila. Jer zaista kad bi gledali, nije mi namjera prozivati niti jedan drugi grad ili općinu ili uspoređivati se ni sa kime, ali naša vozila su jeftinija od, ili u klasi jeftinija od recimo sličnih ili istih vozila u nekim drugim sredinama. Baš zato jer smatramo da nije potrebno voziti Audije, Mercedese, Passate. Ima dovoljno dobrih automobila za puno nižu cijenu koji nude isto ili više. A o friziranjima i namještanjima to bih prepustio onima koji su nas za to prozivali, za što i nije bilo nekog stvarnog temelja. Eto, činjenica da se natječajna dokumentacija mijenjala zbog nekih prigovora naručitelja, to je jedan od ponuditelja. To je jedan od normalnih procesa gdje se zapravo pokazuje da stvar je, ajmo reći, javno dostupna i transparentna. U svakoj dokumentaciji može se eventualno naći neka zamjerka ili greška. Te greške su se ispravile i natječaj ide dalje. Svi koji nude vozila, znači na tržištu u Republici Hrvatskoj, mogu se javiti na taj natječaj, a naravno bit će kupljena ono što je najvažnije reći, najjeftinije. I to je sve što mogu u toj temi reći. Vratimo se mi na priči u kojoj sam spozao. Moram naravno pitati neke stvari koje se u medijima provlače. Vinskim svečanostima. Evo, diplomatska berba iza nas.
tjedan ispred nas dolaze slavlje, veselje, pa da ponovimo našim gledateljima što sve mogu kod vas vidjeti, popit, pojest, gdje da dođu, što da rade. Pa ovako, prije svega, svi oni koji dođu, pitanje je da li će u ta 4 dana moći sve probati ono što te vinske svečanosti nude. Naravno, šalim se malo, ali 16 vinara s naših područja predstavit će svoja vina u našem šatoru. To je sigurno preko 50-60 raznih vina i to su uglavnom sve vrhunska vina i vina kontroliranog podrijetla i znači vina kojih se ne trebamo ni mi, ali ni tržište posramiti. Naravno, to su oni kulinarski proizvodi i tradicionalna kuhinja ovog našeg podneblja i kraja i mislim da je to uz dobru onu glazbu i zabavu. I ono što mi je drago da te vinske svečanosti svake godine imaju, nisu percipirane kao nekakav ono dernek i tulum, već zaista imaju jedan nivo i možda sam taj naziv Jaskanske vinske svečanosti možda i daje jednu pravu sliku o tome što to je. To su zaista svečanosti, to nije ono neka pučka veselica, nego imaju i taj jedan imidž kojeg želimo zadržati i još više razvijati. Kad je u četvrtak je otvaranje, tako je. Tad ne treba oni koji hoće piti doći malo kasnije kad se prođe taj vaš red, kad pa, ide otvaranje. U 19 sati, znači premijer Milanović, kao što sam rekao, otvorit će vinske svečanosti. Naravno, to je jedan protokolarni dio koji ne traje jako dugo, ali unutar nekakvih pola sata, sat. I svi su dobro došli. Vrata šatora su otvorena svima, ulaz se ne plaća u četvrtak i vjerujem da će svi pronaći tamo ponešto za sebe. A ovo ostale dane ulaze 10 kuna, simbolično. 10 kuna, tako je. Ono što bih želio reći, a zaboravili smo možda spomenuti, je da je u petak se otvara gospodarski sajam, znači unutar tog šatora u sklopu vinskih svečanosti, na kojem će se predstaviti naši tradicionalni obrti, nuditi svoje proizvode od proizvodnje sira, rakija, meda, vina, nekih drugih proizvoda i na kojima će se predstaviti obrtnici sa područja grada Senja koji je partner, grad partner ovogodišnjim vinskim svečanostima, znači našem gradu, gdje će zapravo i kroz jednu izložbenu prodajnu priču se eto naši posjetitelji moći vidjeti nešto drugo. Evo, hvala vam što ste bili moj gost, što ste uspjeli unatoč događanjima kod vas doći kod mene u emisiju. Evo, hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili večeras uz nas. Vikend znate gdje ćete, u Jastrebarsko. Vidimo se sljedećeg tjedna. Doviđenja.